Sveti Joakim i Ana. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo Svete Ane i Joakima, roditelja Blažene Djevice Marije. O njima u Bibliji nema spomena, no zato se njihovo ime prvi put spominje u jednom apokrifnom spisu iz 2. stoljeća. Prema predaji bili su pobožni, pravedni, imućni i mudri ljudi, a Marija, njihova jedinica, rodila im se kad su već bili u poodmakloj dobi. Joakim je polovicu prihoda dijelio siromasima, a polovicu je davao u hram. Kad se jednom nalazio u hramu, prinoseći svoju žrtvu, neki Ruben predbacivao mu je nevrijednost jer sanom nema djece. U Izraelu nijedan pravednik nije ostao bez potomaka. To je Joakima vrlo pogodilo, pa se na 40 dana povukao u pustinju kako bi molio i postio te isprosio potomka od Gospodina. U međuvremenu je i Ana vapila Gospodinu, moleći za plodnost. Jednoga dana ukazao se anđeo, prvo Joakimu u pustinji, a zatim i Ani, kako bi im navijestio da će postati Marijini roditelji, roditelji majke Isusove, majke Mesijine. Ana i Joakim obećali su Gospodinu, ako im podari dijete, da će ga posvetiti u hramu. Ana je u poodmakloj dobi rodila kćer i dala joj ime Marija. Kad je Marija imala 3 godine, roditelji su je odveli u hram i prikazali Gospodinu. Pobožnost prema Marijinim roditeljima bila je raširena na istoku od prvih dana kršćanstva, dok se na zapadu proširila od kraja 12. stoljeća. U Europi i hrvatskim krajevima Sveta Ana je posebno omiljena. Zazivaju je kod neplodnosti i izgubljenih stvari, a zaštitnica je majki i baka, trudnica i roditelja bez djece. Ime Joakim hebrejskog je porijekla i znači Bog čini jakima. Ime Ana također je hebrejskog porijekla i znači koja se odlikuje milosrđem. Sveti Joakim i Ana postali su simbol starosti koja se otvara plodnosti milosti.